Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Vratili smo se s godišnjeg i za prvi recept u novoj sezoni predstavljam ukusan knedla kolač. Ova slastica dopast će se svima koji vole knedle od šljiva jer okusom podsjeća na njih. Svakako je napravite dok još traje sezona ovog voća. Prvo treba napraviti sloj s mrvicama. U širu tavu stavit ćemo 50 g maslaca, pa ga zagrijati uz miješanje da se otopi. Dodajemo 200 g krušnih mrvica i sve miješamo dok mrvice ne dobiju zlatno-žutu boju. Zatim ću ubaciti 80 g šećera i 1 vanilin šećer, te kratko vratiti na vatru i dobro izmiješati da se sastojci prožmu. Kad je gotovo, mičemo sa strane gdje sve čeka daljnji postupak. Za nadjev sam uzela kilogram šljiva koje ću očistiti od koštica, narezati ih na četvrtine, pa ubaciti u dublju posudu. Posuda ide na štednjak, gdje odmah dodajem 100 g šećera i 1 vanilin šećer. Sve zagrijavamo 10 minuta da šljive omekšaju. U posebnu posudicu ulit ću 100 ml vode i dodati 60 g gustina, odnosno škrobnog brašna, i dobro razmutiti. Šljive za to vrijeme krčkaju u svojem soku. Maknut ću posudu s vatre, uliti gustin, malo promiješati, pa vratiti nazad. Sve miješamo na laganoj vatri nekoliko minuta da se smjesa zgusne, pa također mičemo sa strane gdje čeka kasnije slaganje kolača. Za sloj od griza u posudu ćemo sipati 190 g griza, 200 g šećera i 1 vanilin šećer. Dodajemo i 1 jaje, a od litre mlijeka u smjesu ću odvaditi 3 kutlače, odnosno oko 300 ml. Sve ćemo dobro izmiješati pjenjačom. Ostatak mlijeka stavljamo kuhati i kad zavrije mičemo ga sa strane. Ulit ću smjesu od griza pa vratiti nazad i uz stalno miješanje kuhati da se smjesa zgusne. Zatim mičemo sa strane. Odmah dodajemo 100 g maslaca, pa ćemo sve dobro izmiješati izvan vatre. Kolač odmah nastavljamo dalje raditi jer će se krema brzo skrutnuti. Na dno protvana isipat ću polovicu smjese od krušnih mrvica, te ih lijepo rasporediti. Koristim protvan dimenzija 33 x 19 cm. Zatim stavljamo pola količine kreme od griza, te ćemo je poravnati. Na taj sloj ide nadjev od šljiva, kojeg ću lijepo rasporediti.
Preko nadjeva stavljam i drugu polovicu kreme od griza. A na kraju ćemo sve završno prekriti slojem od preostalih mrvica. Mrvice ću malo potupkati po vrhu za ljepši izgled. A kolač prije posluživanja ide na hlađenje u frižider, minimalno 4 sata, a najbolje preko noći. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!